vidi šta piše u prijedlogu za određivanje zatvora, istražnog zatvora, a kad vidimo, moramo se daći na vrijeme da to malo proučiti, pa ćemo se naravno protiviti tome šta god da u njemu piše. Šta predlaže neke mjere opreza, sam svjedoci u pitanju? U ovom času ne znam šta je njihov prijedlog, pa ne mogu se referirati. Čućemo se, vidimo se poslije. A znate koliki broj svjedoka? U istrazi ih ima, koliko se ja bacio, oko 20-ak i nešto. Ali vjerojatno se ne odnose svi na sve. Tako da ćemo vidjeti kako se odnose. A vidimo se poslije kad... A šta on kaže, kako se on osjeća, Zoran, vaš prijatelj? Znači, sasvim okej. Čovjek je profesionalac. Zna da se... Borba se treba voditi. Nema, svaki dan ima neke borbe, pa i ovo je jedna od njih. Hvala. Očekivanja? Zašto ste čekali da gospodin Škorić da ostavku? Hvala.